žitnim poljima. Je li to možda dokaz da su izvanzemaljci posjetili zemlju? Jesu li ti krugovi u žitu pokušaj komunikacije bića s drugog svijeta? Mnogi ljudi vjeruju kako su ti nevjerojatno precizni uzorci neka vrsta upozorenja. No upozorenje na što i od koga? Pokušat ćemo to otkriti u ovom nastavku dnevnika NLO-a. Potkraj 80-ih počelo se događati nešto doista nevjerojatno na zelenim engleskim poljima. Stizala su izvješća o srebrnim diskovima koji lete ili lebde nisko iznad polja. Čini se da su ih mnogi vidjeli. Grad Warminster zadobio je reputaciju glavnog NLO grada u Engleskoj. Iznenađivalo je mnogo susreta s NLO-ima na tom području. Osobito su zanimljivi bili okrugli objekti što su emitirali narančastu ili zlatnu svjetlost, koje su vidjeli mnogi. No, takvi susreti s NLO-ima često su bili tek početak tajne. Kako tvrde očevici, s prvim sunčevim zrakama pojavljivali bi se zapanjujući dokazi o susretu s nepoznatim koji se zbio protekle noći. Nešto je poravnalo dio usjeva. Poleglo ih tako da su se mogli vidjeti savršeni geometrijski likovi. Stabljike nisu bile odrezane, ni slomljene. Pažljivo su i sustavno priljubljene uz zemlju. Tijekom godina pokazalo se da su uzorci savršeni krugovi, elipse, krugovi s prstenima, a katkad i krugovi, prsteni i sateliti. Ako postoji veza između NLO-a i tajanstvenih oznaka, takozvani krugovi u žitu mogli bi biti dosad najčvršći dokaz o posjetima izvanzemaljskih bića našem planetu. No, možemo li biti sigurni kako su krugovi u žitu i NLO-i povezani? Gotovo od početka krugovi u žitu pojavljivali su se zajedno s izvješćima o neobičnim pojavama u zraku. U najekstremnijim slučajevima ljudi su izjavljivali da su vidjeli zrake svjetlosti koje su bile usmjerene upravo prema mjestima na kojima su poslije otkriveni krugovi u žitu. U mnogim slučajevima bile su viđene loptice s narančastom svjetlošću koje su letjele iznad polja, a povremeno se doslovno spuštale u polje. Takva je izvješća često slijedilo otkrivanje krugova u žitu. No, je li veza između pojava u zraku i znakova na žitnim poljima samo slučajnost? Ili postoje još neki razlozi za vjerovanje kako su simboli u poljima dijelo izvanzemaljaca? Je li odgovor na to pitanje na mjestima događaja za koje svjedoci tvrde da su se na njima spustili NLO-i? Stan Gordon jedan je od najvećih svjetskih stručnjaka za mjesta na kojima su navodno sletjeli NLO-i. Postoje mnogi tragovi na zemlji, pronađeni i ovdje u Pensilvaniji i diljem svijeta. Neki od tih tragova upozoravaju na postojanje kružnog uzorka, uzorka u obliku prstena, ovalnog uzorka i nepravilnih oznaka. U nekim slučajevima površina tog područja spaljena, u nekim slučajevima uništen sav biljni i životinjski svijet na određenom području. No, J. Allen Hynek, pionir suvremenog istraživanja NLO-a, izvijestio je kako je bio na mjestu u Kanadi gdje je sletio leteći tanjur, a na njemu su se mogli vidjeti krugovi u žitu. Kao na neki znak, svih pet letjelica uzdiglo se, a na mjestu svake od njih ostao je krug polegnute trave promjera 3 metra. Znači li to da su sve te čudne krugove u travi napravili NLO-i ili postoji neko drugo, prihvatljivije objašnjenje tog fenomena? Službeno je objašnjenje britanske vlade da su ti krugovi u žitu nastali zbog vjetra. Oni žele da povjerujemo kako vjetar na žitnim poljima ostavlja tragove kružna oblika.
Objašnjenje britanske vlade o zračnom mrtlogu prihvatili su, čini se, mnogi, a osobito šira javnost. Treba imati na umu kako to nema veze s mehanizmom nastanka zračnih vrtloga koji se pojavljuju u danju u brdovitim područjima. U Južnoj Engleskoj malo je brežuljaka, a većina krugova u žitu pojavljuje se noću. Zar trebamo povjerovati kako su ovako intrigantni uzorci zapravo nastali nekim čudnim djelovanjem meteoroloških pojava? Pogledajte na koji su način stabljike polegnute, pogledajte ove precizno savijene krajeve. To nije mogao napraviti zračni vrtlog i potpuno je ludo pretvarati se da jeste. Znači li to da je ovaj uzorak napravio objekt kojim je upravljalo neko inteligentno biće? Postoje mnoge teorije o porijeklu znakova u žitu. Prema jednom od novijih objašnjenja, znakove je napravilo oružje vojnog satelitskog sustava, koji je dio američke strateške obrambene inicijative ili Rata zvijezda. Postoji teorija prema kojoj vlada u sklopu toga obrambenog programa u svemiru radi visoko razvijenu opremu i upisuje te likove na poljima Južne Engleske i u drugim dijelovima svijeta. Dva su razloga zbog kojih ne vjerujem da je to istina. Prvo, to se danas događa na istim poljima na kojima se događalo još 1946. godine. Tada nismo imali takvu tehnologiju. Drugo, i još važnije, takvi bi se uzorci mogli raditi na osiguranim mjestima, vojnim poligonima ili područjima za ispitivanje. To bi bilo vrlo jednostavno. Novo se događa na javnim površinama. Neka od tih područja presjecaju velike autoceste. Ne mogu zamisliti da bi se i jedna zapadna vlada koristila takvom tehnologijom tako neodgovorno. Ima i onih koji smatraju da to rade ježevi tijekom parenja ili dikobrazi koji se valjaju po poljima. Je li neka od iznesenih teorija vjerodostojnija od tvrdnje da su to mjesta slijetanja letjelica s drugog svijeta? Sve te teorije predviđaju jednu znatno jednostavniju mogućnost. Je li moguće da su ti znakovi na poljima tek prevara? Godine 1990. dva su Engleza priznala kako su oni napravili te krugove u žitu. No ako su Doug i Dave to učinili, kako su uspjeli putovati iz Engleske u Ameriku i Rusiju, a zatim se vratiti? Kako su uspjeli napraviti čak 15 krugova u žitu u jednoj noći? Kako su uspjeli poleći klasje, ne slomivši ga? Dok mnogi vjeruju kako su ove tajanstvene oznake u žitnim poljima jugozapadne Engleske napravili NLO-i, drugi tvrde kako su krugovi u žitu zemaljskog porijekla. Sjećate li se kako su u jesen 1991. godine dva mladića iz Južne Engleske postali glavna vijest svih svjetskih medija i kako su ponudili objašnjenje tajne krugova u žitu, momci koji su tvrdili da su sve to napravili? Izjavili su kako su imali daske kojima su pritiskali žito, a hodali su u krug ili putanjom što je odgovaralo obliku drugih likova koje su željeli napraviti. Sve je to bila samo šala. Zbog nekoga su razloga mediji diljem svijeta prihvatili to objašnjenje. I objavili svijetu kako je tajna krugova u žitu riješena. Jednostavno nije moguće da su dvojica mladića mogla napraviti sve te likove, kad i 15 na dan, a da nitko nije vidio kako to rade. Ako su izlazili usred noći, kako su mogli napraviti te likove? Kako su uspjeli napraviti lik koji se pojavio u blizini dvorca Barbary tijekom najkraće ljetne noći? Za to bi trebalo mnogo ljudi, a posao bi trajao više dana, ne samo jednu noć. Krugove u žitu i NLO-e srećemo diljem svijeta, u Americi, Kanadi, Australiji, Japanu, svugdje. Neka izvješća govore da su se pojavili i u bivšem Sovjetskom savezu, to je svjetski fenomen. A zamisao je da dva engleska pijanca lete svijetom i rade te likove jednostavno je smiješno. Nadalje, mnogi stručnjaci za krugove u žitu tvrde kako su oznake u poljima geometrijski savršene. Postojeća su odstupanja često manja od pola centimetra. Nije moguće da su svi uzorci na žitnim poljima tek prijevara. Čak i ako Doug Bauer i Dave Chorley nisu napravili te sve krugove, je li moguće da su stvarni počinitelji zapravo stotine varalica diljem svijeta?
Oni koji vjeruju kako su znakove u žitu napravili ljudi, previđaju jedno važno obilježje tih krugova. Glasje je isprepleteno. Ne bi tako bilo da su to napravili ljudi. Kemijska analiza glasija iz polja u kojima su se pojavili krugovi pokazuje kako je nastala još jedna promjena koju ljudska ruka nikako nije mogla izvesti. Svaka biljka na Zemlji ima karakterističan energetski uzorak. Pomno smo promatrali i uspoređivali energetski uzorak bilja unutar kruga i izvan njega, kao i onoga iz šireg područja. Bila je to nekonvencionalna analiza. Iz svakog je glasa unutar kruga izvučen škrob. Mikroskopskom je analizom utvrđeno kako se rešetkasta struktura razlikuje od svega dotad viđenoga. Kemijske i biofizičke promjene su znatne, a varalice nisu mogle utjecati na stanični metabolizam. Doug i Dave iz Južne Engleske nisu pravo objašnjenje za oblike nastale diljem svijeta, uključujući i rižina polja u Japanu. Ako uzorci na poljima doista predučuju precizne geometrijske likove, ako su biljke unutar njih polegnute na komplicirani način, ako je kemijska struktura tih biljaka promijenjena, jesmo li napokon pronašli nepobitan dokaz da je na djelu neka nezemaljska sila? Mnogi stručnjaci koji su proučavali mjesta nastanka krugova pronašli su dokaze o jakoj mikrovalnoj aktivnosti koje nema u običnim poljima. Jesu li tragovi mikrovalne aktivnosti dokaz nezemaljskog porijekla? Mi ipak rabimo mikrovalove koje proizvode različite naprave, od kuhinskih aparata do telekomunikacijske tehnologije. Je li moguće da su nekim čudnim slijedom događaja valovi kakvima se koristi u telefoniji pogodili zemlju, a ne prijamnu postaju? To bi objasnilo nečujno i trenutačno pojavljivanje krugova na poljima. Ako je to moguće, trebamo li razmotriti i mogućnost da NLO-i nisu nužno povezani s fenomenom krugova na poljima? Prihvatimo li to objašnjenje, trebamo li odbaciti fotografije poput ove? Stotine očevidaca vidjelo je slične objekte u blizini krugova u poljima ili na mjestima na kojima će poslije biti otkriven krug. Došao sam na polje i pregledao ga. Vidio sam veliki krug u žitu. To se mjesto zove Olsen Barns i nalazi se u blizini Stonehenge u Engleskoj. Ondje je bilo 8 znanstvenika i inženjera, od kojih neki rade za američku vladu. Iznenada se pojavio britanski vojni helikopter. Prišao nam je vrlo blizu. Nismo znali što namjeravaju. Pretpostavljali smo da snimaju to područje i krugove u žitu koji su već bili ondje. No, spustio se na 10 metara iznad nas, pokušavajući nas otjerati. Pokušali su nas otjerati iz toga područja. Nisam znao zašto to rade, jer 48 sam godina živio ondje. No, kao da jedan nije bio dovoljan, pojavio se i drugi helikopter. Ti su nas vojni helikopteri tjerali. Pokušavali su nas istjerati iz tog područja. Otišli smo na cestu. To je javna autocesta koja prolazi u blizini polja. Slijedili su nas. Zaustavili smo se, a jedan od njih brzo se udaljio, leteći iznad toga velikog znaka u polju, i približio se maloj svjetlosnoj lopti. Pulsirala je, a procjenjujem da je u promjeru imala 50 centimetara. Nisu je mogli ne vidjeti. Odjednom je nestala i pojavila se iza helikoptera. Helikopter je manevrirao i okretao se kako bi je mogli bolje vidjeti. Pretpostavljam da je drugi helikopter trebao pružiti podršku onomu prvomu, jer je i on prišao. Svjetlosna kuglica opet se pojavila ispred njih. Zatim je iznenada nestala. Oni su još nekoliko minuta ostali u tom području, a zatim odletjeli. Sve to samo pretpostavka. Kad bih morao reći što su, po mome mišljenju, radili, rekao bih da smo bili nepoželjni u tom području.
Ušli smo u područje u kojem su oni već nešto obavljali, a to ima veze s tom malom svjetlosnom loptom. Primili smo mnoga izvješća o tome od ljudi iz tog područja. Dva velika lika već su bila na polju. Sutradan se u istom području pojavilo još mnogo velikih uzoraka. Što je to što vlada zna i želi sakriti od javnosti? Ako znaju kakva vrsta ili vrste izvanzemaljske inteligencije komuniciraju s našim planetom, nimalo mi se ne sviđa to što su odlučili šutjeti o tome, dezinformirati javnost, ismijavati one koji proučavaju fenomen, što ga i oni sami proučavaju već 50 godina. Od početka 90. godina broj se pojavljivanja znakova u poljima preko noći povećavao geometrijskom progresijom. Sada jedva da prođe dan, a da se u Engleskoj ne otkrije neki novi uzorak. Što je još čudnije, zapažene su promjene u uzorcima. To više nisu obični krugovi i prsteni. Znakovi u poljima postaju sve veći i zamršeniji. Ako su ti uzorci doista djelo NLO-a, tada je doista nastala nagla i nevjerojatna promjena. U prošlosti se uvijek vjerovalo kako piloti tih letjelica posjećuju zemlju u tajnosti i ne ostavljaju nikakve tragove. Sada se čini kako namjerno ostavljaju svoje otiske na mjestu zločina. Zašto? Zašto bi tajni posjetitelji iz drugog svijeta odjednom željeli da mi saznamo za njihovu prisutnost? Čini se kako najnoviji dokazi potvrđuju da su oznake u žitnim poljima dijelo nečega što se pojavljuje u zraku. Vjerojatno su posrijedi letjelice izvanzemaljskog porijekla. No, jesmo li posve sigurni u to? Veći dio onoga što znamo o krugovima u žitu zasniva se na izjavama očevidaca. Jedna mlada žena ispripovijedala nam je kako je vidjela NLO u obliku kugle, koji je emitirao svjetlosnu zraku, što je prema njezinu opisu bila zasljepljujuće bijele boje. Zraka svjetlosti isticala se na tamnom nebu i bila usmjerena prema polju u blizini starog Salisbury Hilla. Sutradan ujutro na tom polju otkriven je križni uzorak krugova u žitu. Obično se to smatra veoma dobrim dokazom, no kad su posrijedi znakovi u žitu, najpouzdanijim se dokazima mogu smatrati izvještaji prema kojima ništa nije viđeno. Neki ljudi koji tvrde kako su prisustvovali stvaranju krugova na žitnim poljima navode kako na nebu nisu vidjeli nikakve srebrne diskove ni kugle. Zapravo nisu vidjeli ništa, a nešto je izazvalo stvaranje krugova. Nije bilo zračnog vrtloga niti ičega sličnoga. Doista se činilo kako se glasio povijen samo od sebe. Imamo više od 70 izjava ljudi iz različitih dijelova svijeta koji tvrde da su vidjeli nastanak tih uzoraka. Često tvrde kako su čuli zujanja, a zatim vidjeli kako se stabljike svijaju i kako se iznenada pojavljuju uzorci. Za manje od 15 sekunda glas je bilo priljubljeno uza zemlju. Mnogi navode kako su u tom području vidjeli svjetlosne lopte ili zrake svjetlosti. Neki ih opisuju kao zlatne lopte koje se pojavljuju u tom području, te snažnu eksploziju, prasak koji se čuje istodobno s pojavljivanjem uzoraka. Znači li ovi susreti s nevidljivom silom da su počinitelji NLO-i? Napokon, mnogi svjedoci tvrde kako su vidjeli NLO koji je odjednom nestao ili postao nevidljiv. No zbog čega bi NLO-i ostavljali tako očite znakove kad se otkrivajući dok to čine? Postoji li neki razlog zbog kojega znakove u žitu treba napraviti, a da se ne otkrije njihov izvor? Vjerojatno je jedino u što će povjerovati većina ljudi izjava skupine stručnjaka koji su vidjeli stvaranje oznaka u poljima. U istraživanju krugova u žitu provedenom je tijekom ljeta 1991. godine sustavno su se promatrala engleska polja. 22. lipnja 1991. tri su promatrača vidjela svjetleću, narančastu ili zlatnu kuglu koja je lebdjela na nebu, a zatim se udaljila nevjerojatno velikom brzinom. Nažalost, te se noći nisu pojavile oznake na žitnim poljima, no u drugim su se prilikama oznake pojavile samo kilometar dalje od tog mjesta. Colin Andrews i njegov istraživački tim imali su više sreće.
Godine 1991. pokrenuli smo istraživačku operaciju u kojoj smo rabili radar i infracrvene kamere, a u polje smo doveli čak i pse s obližnje farme. Osigurali smo cijelo polje, postavili infracrvene uređaje za otkrivanje pokušaja ulaska i bili uvjereni da ni jedan čovjek ne može ući u to područje, a da mi to ne otkrijemo. No, rano ujutro stvorila se maglica. Naša oprema uopće nije reagirala. Na radaru se ništa nije moglo vidjeti. A kad se magla počela razilaziti, vidjeli smo da se pojavio uzorak. Je li to svrha stvaranja uzoraka u žitu? Da ih svi vide? Je li to poruka koju čovječanstvu šalje neka druga živa vrsta? Kako su prolazile godine, uzorci su se na poljima mijenjali. Postajali su sve kompliciraniji i slikovitiji. Zapravo, mnogi te oznake smatraju agriglifima, odnosno pismom ispisanim u polju. Ako je riječ o namjerno stvorenim simbolima, čini se logičnim što imaju neko značenje. To je izvanzemaljska komunikacija. No ako je riječ o porukama iz svemira, o pokušaju komuniciranja s nama pisanim znakovima ili umjetničkim simbolima, što nam zapravo žele reći? Ako su agriglifi poruke koje nam šalju neka druga živa bića, što te poruke znače? Postoji li način da otkrijemo šifru i pročitamo krugove u žitu? Mnogi ljudi vjeruju kako je smisao tih znakova povezan s mjestom na kojem su pronađeni. Naprimjer, u Engleskoj se veći dio tih znakova pojavio u području Stonehenge-a i Salisbury Hill-a, koji je najstariji i najveći umjetni humak u Europi. Zapravo, jedan od najčudnijih ikad pronađenih agriglifa pokazivao je izravno prema Salisbury Hill-u. Budući da znamo da su Stonehenge i Salisbury Hill dijela davnih kultura koje su dobro poznavale astronomiju, možemo se zapitati jesu li im tvorci ovih znakova u žitu prenijeli ta znanja prije više tisuća godina. Je li moguće da su NLO-i neprestano posjećivali jugozapadnu Englesku tijekom cijele njezine povijesti? Ako je to istina, to bi moglo objasniti barem jednu neobičnu koincidenciju. U području u kojemu su u lipnju 1991. na nebu viđene zlatne kugle, mnogi brežuljci još nose imena što su ih dobili prije više stoljeća. Znakovito je da je jedno od njih davno nazvano zlatnom kuglom. Moguće je da netko već veoma dugo pokušava komunicirati s nama, no mi nikako ne uspijevamo primiti i shvatiti tu poruku. Mislim da su oznake u žitu doista poruke, ali vjerojatno nije riječ o slovima ili riječima kako ih mi shvaćamo. Mislim da je riječ o porukama našemu nesvjesnom, o podsjetniku na neki duboko skriveni dio nas koji zna da smo mi tek jedna od mnogih inteligentnih vrsta u svemiru. Ti izvanzemaljci već eonima upravljaju životom na našem planetu. Ako je to doista djelo izvanzemaljaca, trebalo bi nas utješiti to što pokušavaju komunicirati. Ako je to pokušaj komunikacije, kako glasi poruka? Otkrivaju li nam naše vlade sve što bismo trebali znati? Odgonetavamo li tek sada upozorenje koje je tu već stoljećima? Krugovi u žitu postaju sve kompliciraniji, a njihovi će nam se tvorci možda uskoro pokazati. Možemo li biti sigurni da se već nisu otkrili, i to baš ovdje, na stranicama dnevnika NLO-a?